Što je veza između leptina i pretilosti? Problem u društvu poznat kao pretilost naveo je mnoge istraživače i znanstvenike širom svijeta da spekuliraju o stvarnim uzrocima pretilosti. Mnogi su istraživači proučavali leptin i pretilost, jer je leptin primarni hormon koji pomaže u održavanju tijela od konzumiranja previše hrane promjene ovog hormona ili odstupanje od njegove ispravne funkcije mogu dovesti do prejedanja. Pokazalo se da određeni spojevi i sastojci u zajedničkoj hrani smanjuju osjetljivost na leptin, kao što su fruktoza i rafinirani šećer. Leptin i pretilo su uzbudljiva tema istraživanja jer uključuje hormon koji radi na održavanju homeostaze unutar tijela u svakom trenutku. Leptin je hormon koji proizvodi mozak i koji govori tijelu da više ne mora primati više hrane i onda šaljete signale u želudac, što pojedinac tumači kao pun. Ponekad mozak pogriješi, navodeći da se prejedemo jer se osjećaj punine nikada ne pojavljuje. Hormonska neravnoteža je glavna teorija iza uzroka, pretilosti i razvila se da uključuje mnoge studije koje se fokusiraju na određene namirnice koje mnogi smanjuju produktivnost leptina. Neka istraživanja su provedena na određenim sastojcima i namirnicama koje mogu odvratiti vlastitu leptinsku signalizaciju u mozgu, što dovodi do toga da se pojedinac prejeda u nastojanju da zadovolji percipiranu glad. Kada leptin nije prisutan, hormon gladi grehlin učinit će da se tijelo osjeća gladno i da će reći mozgu da mu je potrebna hrana. Određene namirnice za koje je se pokazalo da smanjuju leptin i povećavaju grehlin su fruktoza i rafinirani šećeri. Fruktoza, monosaharid, vrlo je problematična u činjenici da će također povisiti trigliceride i kasnije ugroziti tijelo za bolesti srca. Iako su leptin i pretilo snažno povezani u brojnim istraživanjima, hormon se ne smatra glavnim uzrokom nekontroliranog povećanja tjelesne težine ili obestija. Umjesto toga, neodgovarajuća signalizacija leptina smatra se glavnim čimbenikom koji može djelovati zajedno s drugim glavnim čimbenicima koji pokreću stanje Studije koje koriste opsežne analize koje kombiniraju sve poznate glavne čimbenike mogu dovesti do zaključka o stvarnom uzroku prekomjerne težine. Sigurno je, međutim, reći da su leptin i pretilo snažno povezani i da su važni čimbenici koji se moraju uzeti u obzir pri rješavanju problema gubitka težine ili prehrane.